Razgovaramo zapravo o događanjima, neugodnim događanjima u Zagrebu i u Savskoj ulici i posebno ova dva dana na Trgu Svetog Marka. Kakav je vaš komentar? Neugodnim, ružnim, a zadnja dva dana i vrlo opasnim događanjem. Zbog čega je to sve skupa? Zbog čega ljudi koji su prvi krenuli u obranu domovine, koji su dijelovima tijela i životima plaćali državu kakva bila da bila. Zbog čega su dovedeni u situaciju da se ozbiljno sukobljavaju sa hrvatskom policijom? Da spriječavaju hrvatsku policiju u obavljanju zakonite dužnosti i da pred tom istom hrvatskom policijom bježe i sklanjuju se u crkvu. Pa ja hrvatsku povijest znam, ja ne znam da se kroz povijest tako što dogodilo. To je jedan iznimno opasan događaj, a i vrlo ružan, a i vrlo sramotan, i netko za to mora odgovarati. Onaj ko je izveo ljude prvo u Savsku, u centar Zagreba, u srce Zagreba, i drugo ko je doveo te dragovoljce domovinskog rata u situaciju da učine ono što su učinili oni s jedne, a hrvatska policija sa druge strane. Ko je odgovoran? Evo, sad ste spomenuli da moraju odgovarati. Ko mora odgovarati po vama? Prvo se mora imenovati, a lako ih je imenovati. Postavite nekoliko pitanja i sve će vam biti jasno. Prvo postavljate pitanje što mi svi postavljamo sami sebi međusobno. Koji su zapravo njihovi zahtjevi i zbog čega su ti ljudi krenuli tako žestoko kako nikada do sada krenuli nisu? Koliko sam uspio razumjeti, traži se smjena ministra Freda Matića, Bojana Glavaševića i neke gospođe koje ja ne znam ime i prezime. Pa ljudi moji, je li Bojan Glavašević veća opasnost nego Mile Mrkšić, nego Šljivančanin, nego Mladić, nego Karadžić, nego kapetan Dragan Zvijer koja je ubijala i masakrirala Hrvate po dalmatinskom zaleđu? On se treba vratiti, on treba biti izručen Hrvatskoj. Međutim, nije problem kapetan Dragan, nego Bojan Glavašević je glavna zvijezda svega toga, očito. Ljudima se manipuliralo, ljudi su izmanipulirani. Dvojica vrlo ambicioznih ljudi čiji talent ne prati ambiciju, a oni imaju ime i prezime. Jedan se zove Tomislav Karamarko, a drugi se zove Milijan Vaso Brkić. Čine katastrofalnu pogrešku. Žele politički iskapitalizirati frustraciju hrvatskog čovjeka. U prvi plan su istakli te nesretnike, i oni su nesretnici, zato što se prvo su doživjeli nesreću braneći hrvatsku državu, a isto su tako nesretnici jer se njima, tom grupom, ova dvojica još neko s njima manipulira. Vi ćete vidjeti sutra. Zapravo podupirem stav gospodina Prgometa, koji je rekao da bi bilo lijepo uključiti kamere u ured premijera, kome ja imam dosta toga reći, ali ovaj put ne. U uredu premijera, pa da oni kažu što je razlog zbog čega su oni činili to što čine. Oni su, dakle, to je vrlo lako i jednostavno zaključiti. Oni su politički izmanipulirani da pomognu predsjednici Republike dobiti izbore koje bi ona dobila i bez te i takve pomoći. Ušli su u nešto, ne znaju u što su ušli, ima Srbijanska narodna koju sam citirao prije 5 mjeseci na Osječkoj televiziji. Daš banku da se uvatiš ukolo, posle bi 3 da se izvatiš, ali se ne možeš izvatiti. Oni su tamo 5 mjeseci koliko jesu, oni nešto traže, to je vrlo žestoko, to je vrlo ozbiljno, a što traže zapravo ne znaju. I sad treba naći častan način da se izvuče iz svega toga, a umjesto časnog načina oni u ozbiljnu opasnost uvode državu, jer to što se događa, to nije samo rušenje vlasti, nego je to ozbiljno ugrožavanje države. Što bi bilo da je Hrvatska slučajno obavještajno zanimljivija nekakvim lobijima i političkim interesnim skupinama iz Srbije, Bosne i Hercegovine i tako dalje, pa da je netko, a mogao je sa 50 mjesta ispaliti jedan kratki rafal na jednu ili na drugu stranu, gdje bi to sve skupa završilo? Možda, izvolite. Stekla sam dojam zapravo da mislite da imaju razloga branitelji danas u Hrvatskoj prosvjedovati, samo da nisu dobro artikulirali svoje zahtjeve. Kako nemaju, pa imaju razloga, imaju da su oni, pazite, pa ja bio među njima, da oni prosvjeduju protiv onih koji su opljačkali državu, da oni prosvjeduju protiv najviših dužnosnika ove države, doduše bivših, koji su nacionalni izdajnici, koji su optuženi za kriminal, pa državno odvjetništvo zaboravlja procesuirati ih, da su iz istog razloga izašli na prosvjed. Vjerujte mi da bih bio prvi među njima. Na kraju Međutim, dovoditi
pomagati dvojici ljudi da dođu na vlast na takav način, to nikada ne bi. Ja bih uputio poziv HDZ-u, održite izvanredni sabor, nađite sposobne ljude da vas vode, ovo je sramota što se radi.